rukom, nogom, tup, kreće pjesma hop i hup. Sjedni, ustani i okreni se, pogledaj gore, nasmiješi se. Ruke gore, ruke dolje, sad je tijelu još bolje. Gore, dolje, lijevo, desno, učimo riječi jako plesno. Stani, kreni, skoči sad, hrvatske riječi hop u sklad. Otvori vrata, zatvori, korak naprijed, korak tih. Brzo, sporo, sad i sad, tvoje tijelo zna taj rad. Brzo, sporo, sad i tad, riječi skaču kao grad. Slušaj, gledaj, ponovi, hrvatski se tako govori. Malo, veliko, kratko, dugo, jedno s drugim ide skupa. Tiho, glasno, dan i noć, riječi imaju svoju moć. Sad smo mirni, sad smo jaki, sad smo mali, sad smo veliki. Malo, veliko, sve to znam, hrvatske riječi čuvam sam. Kroz igru